osim ako ustavno-pravni gnostičani i apokrifičani s provincijskih katedri, provincija duha, ne kažu drugčije meni koji sam mijenjao u ustavno. Što tu ima ustavno se uzvaziš? Ili razdvojimo u čovječu? Molim, ako ga pitaju u čovječu. Ko će ga pitati? Pa vladeš. Ne, ja ne su ok, neka Hrvatski sabor. Prema članku 86 Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, dakle, Ustavni sud zaista može na zahtjev sabora, opće reći, u ovom slučaju vladajućih većina, postaviti pitanje Ustavnom sudu o ustavnosti referendumskog pitanja. Stanimo tu. Dakle, dva su pitanja. Prvo se pitanje tiče izmjene Ustava. Kako to može biti ocjenjivano ustavnosti. I to je važno. Izmjena ustava. To ustavni sud se treba proglašati. Drugo pitanje je zakonodavno pitanje na dnevnom redu. U kojem slučaju, ako referendum uspije, vlast ne smije godinu dana donijeti drugačije. To je zakonska odredba. Tu bi se moglo, zaista, za razliku od ustavno-pravnog pitanja, i Ustavni sud se pita, kao što se mi pitamo o platnoj bilanci banke. To naprosto se mora postaviti. Zakonodavno pitanje može biti neustavno. Tu ta odredba ima smisla. Inače, vrlo loše osmišljeno je vrlo nepisano, ali bude napisano. Tamo. Recimo, zaista neko zakonodavno pitanje može biti rasističko, može biti protivno temeljno načelima Ustava, ali izmjena Ustava ne može biti protiv Ustava. Sjetite se referenduma o braku. Ko je imao pravo i mogućnost ocjenjivati o tome i o tom pitanju, koje je bilo neugodno i neprimjereno mnogima, neustavno. Nije neustavno. To je sad bio ustavno. Volio to netko ili ne, u krivom pravu. Zakonodavno pitanje može rezultirati neustavnim izmjenama zakona. I na godinu dana. I tu sud stvarno bi mogao rezultirati. Ja sam siguran da će ih Jandroković i ekipa pitati i sugerirati da je ova inicijativa o zabrani potvrda neustavna. Sad, šta bi tu bilo neustavno, to će morati ustavno pravni gnostičar utvrđivati o ovim tajnim načinima koji su skopili i koje niko drugi nije vidio. Međutim, zakon o Ustavnom sudu kaže još nešto, da će Ustavni sud samo na zahtjev Jandrokovića ekipe utvrditi jesu li ispunjeni uvjeti iz članka 87 stavci 1 do 3 Ustava. Znate koji su to uvjeti? To su uvjeti i ovi 10% ljudi glasili. Jedino to. I je li tema izmjena? Što to ima Ustavni sud uopće? To je posao za portir. Dakle, potpuno zbrka. Napravit će sve da je iskoriste, ali bottom line je sljedeći. Dakle, ako su ljudi skupili 410.000 potpisa ili preko 370.000 potpisa, ja im tome čestitam, to je težak zadatak. Ustavno pravno pitanje ide bez da se pita i patrijarha Kaluđa.